danas je slavljenički dan za HNS, mi slavimo svoj 26. rođendan, svi smo veseli, vedri, nasmijani i koristimo ovu priliku da svim HNS-ovkama i HNS-ovcima čestitam 26. rođendan. Znate, kad imate priliku zaista imati 26 godina u politici, u zemlji koja ima turbulencije kakve ima, onda morate na to biti ponosni i morate biti zadovoljni. Mi smo zaista ponosni i zadovoljni i jako, jako volimo jednu riječ koja se često zaboravlja ili se samo usput spomene, a to je riječ odgovornost. Svih ovih 26 godina mi smo imali odgovornost prema građanima, imali smo odgovornost prema ovoj zemlji, imali smo u prošlosti zaista odgovornost prema prošlosti, ali ono što imamo, imamo odgovornost i za budućnost. Nama je stalo do puta kojim ovim zemlja ide dalje, stalo nam je do naših građana, stalo nam je da se u ovoj zemlji bolje živi. I zato, pogledajte, mi imamo odgovornost i kad nisu izbori, imamo odgovornost kad su izbori, imamo odgovornost kad smo u izvršnoj vlasti, imamo odgovornost kad ćemo i biti stranka koja će ovaj čas biti opozicija u parlamentu. Svaki put imamo odgovornost i zato imamo zadovoljstvo da se na 26. rođendan otkupimo i da se ih pohvalimo sa stvarima koje smo napravili do sada, jer se mi pohvaliti možemo, ali zaista se možemo pohvaliti iz jednostavnog razloga što je odgovornost ključna riječ koja se u ovoj stranci ne zaboravlja. Stoga još jedan put dopustite da budemo zadovoljni i sretni na svoj 26. rođendan i da to podijelimo sa svima vama, sa svim svojim članovima, ali i sa građanima Hrvatske. Ja se pridružujem čestitkama u ime cijelog središnjeg odbora Hrvatske narodne stranke. Naravno, i politika, baš kao i život, baš kao svaki segment života, ima svoju krivolju. Krivolja koja ide gore, koja ide dolje, i drago mi je da ovih 26 godina HNS-a ta krivolja je češće išla gore nego išla dolje. I nakon 26 godina, bez obzira na sav izazov i na svo turbulentno razdoblje kroz koje je Hrvatska prolazila, mi smo uvijek kao tim u stranci postavljali standarde, možda bili korak ispred drugih, često puta je to bilo i neprepoznato, ali bili smo dosljedni, imali smo svoje jasne stavove i kad smo bili na vlasti i kad smo bili u oporbi, i sasvim sigurno da ćemo tako nastaviti i dalje. Dokazali smo se u nacionalnoj politici, dokazali smo se u parlamentu, dokazali smo se na lokalnoj sredini, lokalnoj i regionalnoj, dakle u općinama, gradovima i županijama, i sasvim sigurno nakon ovih 26 godina mi ćemo i dalje raditi nove iskorake i nove standarde u politici kroz onu činjenicu da ćemo samostalnim nastupom pokušati dokazati svima da HNS nije stranka od 1, 2 ili 3%, nego da imamo svoje jake lidere i na nacionalnoj i na lokalnim razinama, i da ćemo upravo temeljem svega ovoga što je bilo u 26 godina kapitalizirati na način da dokažemo da znamo, da možemo i da hoćemo. Ovih prvih 26 godina iza nas, a ja vjerujem u još ne idućih 26 godina, nego puno, puno godina gdje ćemo biti u obrani zaštite hrvatskih nacionalnih interesa i u kontinuiranoj službi naših građana. Sretan nam rođendan svima. 26 godina izgradnje stranke, 26 godina truda, 26 godina borbe za naše građane, ne samo za nacionalne interese, nego baš za interese građana, da bi građani imali bolji standard i da bi živjeli u sigurnim uvjetima. Organizacijski smo jako puno radili i zato smo i opstali. A smo opstali i zato jer smo imali kvalitetne ljude i puno kvalitetnih ljudi. Možda se prije to nije viđalo zato jer smo imali izuzetno jake lidere i onda su oni bili ti vidljivi, ali smo imali i načelnike, imali smo gradonačelnike koji su svojim građanima davali više nego ostali načelnici ostalih stranaka. I to je bilo prepoznatljivo. Naši načelnici, gradonačelnici i župani, oni vode svoje općine, gradove i županije na način da građanima bude bolje. Time su se i oni stvorili u prave lidere, lidere u svojim područjima, u svojim krajevima, a na kraju da imamo puno kvalitetnih ljudi, dokazuje i zadnjih nekoliko godina izbori na nacionalnom nivou gdje se preferencijalno može glasati. HNS ima tu najbolje rezultate
što znači da ima najbolju organizaciju i vrlo kvalitetne ljude. Ja sam jedina, koliko vidim od ovog, mojih kolegica i kolega koja je faktički bila prisutna na tom osnivanju Hrvatske narodne stranke pred 26 godina i kontinuirano mnoge generacije ljudi u Hrvatskoj koji su se odlučili angažirati na temi ravnopravnosti građana, slobode, slobode kreativnosti, slobode poduzetništva, slobode građanske egzistencije, su u Hrvatskoj narodnoj stranci našli svoj prostor i našli platformu za svoj angažman. Mi smo naravno ponosni na sve što smo postigli, ponosni smo na rezultate i na ovim i na prošlim izborima, ali sada je trenutak okrenuti se prema budućnosti. Koje su teme pred nama? Jedna od gorućih tema koju HNS prepoznaje, kao i vrlo često u prošlosti, možda ju prepoznaje i prvi na hrvatskoj političkoj sceni, je pitanje onog segmenta društva koji je dezorijentiran, koji je siromašan, koji se osjeća društveno isključen. To je, kao što i svijet pokazuje, pitanje neposredne političke budućnosti Hrvatske, ali i neposredne političke budućnosti Europe i cijelog svijeta. Kako pronaći politička rješenja, kako pronaći socijalna rješenja koja će omogućiti da cijelo društvo bude jedna zajednica u kojoj se ljudi osjećaju potrebni, u kojem imaju svoje mjesto, u kojem nisu marginalizirani i nisu isključeni, jer kad imate taj problem, to je najbolje. Najbolja površina na kojoj uspijevaju ekstremizam, na kojoj uspijeva isključivost, na kojoj uspijeva mržnja. I zbog toga smatramo da je to prvorazredno političko pitanje. I političko pitanje na kojem će sa svojih 26 godina, sa svojom punom zrelošću, sa svojim iskustvom, sa činjenicom da je svaki svoj rezultat HNS izborio svojom snagom, svojim angažmanom i svojom voljom nastaviti raditi u vremenu koje je pred nama. Svi skupa smo spremni i veseli da ćemo biti u prilici otvoriti nove teme u hrvatskom političkom prostoru. Pridružujem se naravno čestitkama svim HNS-ovkama, HNS-ovcima, našim simpatizerima, glasačima, 26 godina. Kako je naša počasna predsjednica rekla, ona je bila prisutna u osnivanju. Ja sam te godine taman ušao u punoljetnost. Kada se osnivala Hrvatska narodna stranka, imati čast i odgovornost naslijediti povijest, onu daleku povijest Hrvatske narodne stranke u Strossmayeru ili Mažuraniću ili noviju hrvatsku povijest u Savki Dapčević-Kučar ili Vesni Pusić, je velika stvar za sve nas koji smo danas u vodstvu i velika obaveza i čast s kojim smo u vodstvu Hrvatske narodne stranke. U ovih 26 godina HNS ima jasan sustav vrijednosti. Slobodu i standard ljudskih prava, slobodu pojedinca i svatki od ovih naših navedenih čelnika je do sada izgarao za to, radio za to i u krajnjoj liniji implementirao u današnju Hrvatsku. I pred nama je posao kada razgovaramo o hrvatskoj budućnosti gdje će se, uključujući nas, ne samo i vladajuće, preuzeti odgovornost da se stečene slobode, stečena prava manjina, svih manjina, stečeni europski i hrvatski standardi u političkoj komunikaciji, u političkom radu, koji u konačnici moraju donijeti rezultat za bolji život hrvatskih građana, je cilj novih hrvatskih elita, novih prvaka stranaka. I mi ćemo, kao što smo mnogi put do sada, isticali i bitnost nove komunikacije, nove pristupe politici, ali i bitnost dovođenja u konačnici do rezultata političke aktivnosti. Ja ću podsjetiti još jednu divnu činjenicu. U Hrvatskom saboru je izabrano 19 saborskih zastupnica od 151 saborskog zastupnika. Hrvatska narodna stranka od tih 19 ima 6 saborskih zastupnica. Znači, od naših 9, 6 saborskih zastupnica je prisutno. Kod nas smo nas trojica
Ja, kolega Mićo Batinić i Goran Beus Richembergh smo u manjini i ponosni smo na to. I to je standard. I tako se, ne samo deklarativno, nego funkcionalno i jasno vode moderne politike. Znači, 30, gotovo 30% ukupnih zastupnica u Hrvatskom saboru dolaze od Hrvatske narodne stranke. Današnji rezultat koji su pokazali i parlamentarni i ove izbori i prošli kroz preferencijalne glasove koje su naši kandidati dobili na listama i rejting stranke od 7% je izazov. Izazov da u ovim vremenima kada velike, pa ne samo u Hrvatskoj, nego širom svijeta, politički potresi dolaze od onih koji vole reći ono što narod želi čuti, a onda, to smo vidjeli na Brexitu, a onda bježe od odgovornosti kada treba provesti sve ono obećano, to smo vidjeli i u Europi, to sad vidimo čak i u Americi, to smo vidjeli i u Hrvatskoj. U takvim potresima na političkim scenima uvijek postoji netko koji je jasna, kao što smo Hrvatska narodna stranka u Hrvatskoj, jasna, jedinstvena, vjerodostojna alternativa. Alternativa vlasti HDZ-a i MOST-a, to je naša i politička pozicija u sljedeće 4 godine. Na kraju, iz naših rezultata, iz svega toga stoji jedan mukotrpan rad svih naših članova, simpatizera, naših predsjednika na svim razinama i pred nama je u stvari period kada svakog našeg glasača, svakog našeg člana, svakog našeg simpatizera moramo učiniti ponosnim, kao što je i do sada bio, što je naš glasač sa našim rezultatom i političkim radom. Poštovanje članova, simpatizera, birača, svakog hrvatskog građanina, poštivanje njihovih sloboda je prioritet budućnosti političkog rada, prvenstveno Hrvatske narodne stranke. I zato ponavljam, čestitam svim HNS-ovkama, svim HNS-ovcima na ovih 26 veličanstvenih godina kada smo čitavo vrijeme bili parlamentarna stranka koja je, i povijest je to pokazala, bila korak ispred vremena, ali svi standardi za koji smo se borili su sada opće prihvaćeni u hrvatskom društvu. Vrijeme je za postavljanje nove standarde i to možete očekivati od nas.